Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer. Večeras govorimo o tome zbog čega vlast ignorira volju čak 632 tisuće građana Republike Hrvatske. Tema dana je, naravno, popularno zvani referendum o ćirilici a gosti bujice... U studiju četiri Osječke televizije uživo su pukovnik Tomislav Josić, predsjednik stožera za obranu Hrvatskog vukovara. Gospodine Josiću, dobro vam večer. Dobro večer. E, I gospodin Vlado Iljkić, pravni stručnjak stožera. Gospodine Iljkić, dobro večer i vama. Dobro večer. Na početku ćemo, dragi glatelji, vidjeti prilog kolegice Biljane Kovačić. Nadamo se da će uz Božju pomoć ovaj puta i pravo i pravda povjeriti i da ćemo mi doći do našeg cilja i da će Vukor postati mjesto posebnog pijeteta što i jeste. Inicijativa stožera za obranu Hrvatskog Vukovara napokon ide u saborsku proceduru, ali Zoran Milanović neće dopustiti referendum o ćirilici. Današnja je glavna vijest i u Vukovaru je odjeknula poput prave bombe. U stožeru smatraju da je riječ o nastavku već viđenih manipulacija koje su započele kontradiktornim izjavama SDP-ovog ministra uprave Arsena Bauka, koji po nalogu svoga šefa i u dogovoru s Miloradom Pupovcem već dulje vrijeme ignorira zahtjev 632 tisuće građana Hrvatske. Tražimo od ministra uprave Bauka da Hrvatska hrvatskoj javnosti konačno otkrije koliko je stožeru zapravo potpisa potrebno raz, za raspisivanje referenduma. Prisjetimo se, prije nego što je bivši sindikalist Lesar, Lesar ušao u komplo sadašnjom premijerkom Kosor, rečeno mu je da za referendum o zakonu o radu treba manji broj potpisa, pa se tijekom procesa taj broj naglo povećali. Sramota, ali nevažno, Lesar je onako odustao i iznevjerio radnike i sindikaliste. Kada je inicijativa o ime obitelji počela s prikupljanjem potpisa, sadašnji ministar Bauk rekao je da treba manji broj potpisa, pa je u jeku prikupljanja rekao da treba drugi broj, te onda sve promijenio u treći broj. Čovjek je očito stručnjak kada je zna sve što i kako. Na kraju su rekli da Hrvatska nema popis birača, te kako ćemo s konačnim popisom birača imati i konačni broj potrebnih potpisa za referendum. Članovi vladajuće većine smatraju da referendum o ćirilici u Vukovaru ne treba raspisati jer je suprotan trećem članku Ustava, sporazumu o mirnoj reintegraciji, ali i ugovoru s Europskom unijom te nasljeđenim ugovorima bivše SFRJ. Nije nikakva tajna da Zoran Milanović nema povjerenja u Ustavni sud, pa je predsjedniku Sabora Josipu Leki već naložio da ne traži provjeru ustavnosti predloženog referendumskog pitanja. Baukove igre oko broja potpisa zbog toga su trebale poslužiti kao bacanje pjeska u oči građanima, koji su i više nego jasno rekli da žele referendum. Dakle, ministre Bauk, popis birača sada imate. Recite konačno hrvatskoj javnosti koliko potpisa je potrebno za raspisivanje referenduma. Tijekom studenoga predstavnici stožera otišli su i korak dalje od referendumske inicijative. Pokrenuli su akciju prikupljanja potpisa saborskih zastupnika za objavu čak sedam registara koji bi poslužili kao priprema za donošenje zakona o lustraciji. Izvješćujemo hrvatsku javnost da će branitelji i stradalnici domovinskog rata zajedno sa građanima dana 22. tisuće 2014. godine pred Saborom Republike Hrvatske prikupljati potpise saborskih zastupnika u svrhu pokretanja saborske procedure i donošenja odluke o objavi registara cijeli proces služi pripremi provođenja lustracije koja u republici hrvatskoj nije provedena nakon izlaska iz komunističkog režima i stvaranja samostalne države znači hrvatska je supotpisnik raznih, raznih akata po kojima osuđuje totalitarne režime znači nacizam fašizam ali i komunizam međutim kod nas nije donesen niti jedan zakon koji osuđuje to. Znači, mi smo potpisali u EU da mi to osuđujemo, međutim, na nivou države nije donijet ni jedan zakon. Nakon što smo zastupnike već upoznali o našoj inicijativi, te proslijedili zamolbu za radni sastanak, svim klubovima zastupnika, parlamentarnim strankama, nezavisnim zastupnicima te zastupnicima nacionalnih manjina, dostavit ćemo i obrazce putem koje će se izjasniti podržavali objavu traženih registara. Zanimljivo je da su do danas svoj potpis za najnoviju inicijativu stožera dala čak 43 saborska zastupnika. Baš svi iz redova HDZ-a, HSP dr. Ante Stačević, čelnik HSS-a Branko Hrg, ali i jedan SDP-ovac Vedran Babić iz Daruvara. Putem ove inicijative isti bi se trebali izjasniti o davanju suglasnosti za javne na obavljanju sljedećih registara svih koji su sudjelovali u pretvorbi i privatizaciji te u kojem svojstvu i kojim novčanim iznosom svih pripadnika agresorske vojske državljana republike hrvatske tijekom domovinskog obrambenog rata svih koji u dorhu, za, protiv kojih u dorhu postoje dokazni materijali i svjedočanstva koja ih terete za zločine počinjene u domovinskom obrambenom ratu svih političara i državnih dužnosnika od 1991. do 2013. koji su mogli, a nisu se uključili u obranu Hrvatske u domovinskom ratu. Svih koji se nisu odazvali mobilizaciji u obrani Hrvatske u domovinskom obrambenom ratu. Svih sudaca u Republici Hrvatskoj koji su sudjelovali u političkim procesima u bivšoj SFRJ. Imena svih u rukovodnim strukturama, tajnih službi, bivše SFRJ, te imena onih koji su vršili likvidacije. Svih kojima je omogućena zamjena portfelja dionica za dionice u portfelju hzmo -a. i registar imovinskog stanja bivše komunističke partije Republike Hrvatske, odnosno Hrvatske, a kasnije SDP-a od 90, 1988. 1989. 1990. i 1991 kao i novčano imovinske transakcije iz tog razdoblja. Vukovarski stožer već je odavno prerastao lokalne okvire. Njegov je legitimitet potvrđen 18. studenog prošle godine kada su građani odlučili okrenuti leđa Milanoviću Josipoviću Bauku i ekipi. Bez obzira hoće li ili ne vladajuća elita dopustiti referendum i hoće li ili ne biti proveden zakon o lustraciji, stotinu tisuća Hrvata u Vukovaru pokazalo je što u istinu žele. Gospodine Josiću, u prosincu kada ste predavali potpise u Hrvatskom saboru, zazvali ste, kao što smo vidjeli u uvodnom prilogu, podsjetili smo se toga, Božju pomoć. Međutim, ispada da bi vam u ovom trenutku ipak bolje došla pomoć ili premijera Milanovića ili predsjednika Sabora Leke ili nekoga u Ustavnom sudu ako uopće dođe do provjere ustavnosti referendumskog pitanja. Pa čujte ovako, to je sve politička igra koju, koju vladajuća struktura provodi, sve te informacije koje, ne, koje, koje oni u javnost plasiraju o tom da mi kršimo ta prava i ovo i ono, da je to neustavno i da kršimo neke međunarodne ugovore, to je sve njihova priča da bi jednostavno zamazali oči ljudima i pojasnili i ljudima dali da, da se to ne održi. Nezamislivo je da, da, u, da u Švicarskoj se država recimo četiri referenduma svake godine i to je normalna stvar da se dešava. Međutim, kod nas premijer želi spriječiti volju građana da se referendum raspiše. Mi znamo kako se zakonski referendum raspisuje. Ako se prikupi dovoljno potpisa za neku inicijativu, Sabor ili Ustavni sud odlučuju u to. Međutim, premijer Milanović naređuje svojima u Saboru, znači sdp i svojim koalicijskim partnerima, da oni to jednostavno u Saboru odbiju. A vidjet ćemo kad se to desi, što će se odigrati sve skupa. Mi smo potpise prikupili, predali Saboru, u normalnoj državi, u svakoj normalnoj državi na svijetu bi se taj referendum održao. Što se tiče kršenja tih raznih stvari, vlada je već napisao platformu jednu za obranu tog referendumskog pitanja i on pobija sve te njihove, međutim oni jednostavno guraju non stop lažne informacije, ali kažem ako bude trebalo mi imamo ljude koji će pojasniti da mi ustvari samo želimo da se usaglasimo otprilike sa većinom europskih država. Naš zakon da usaglasimo sa njihovim. U cijeloj Europi je nekakva norma da je, da je 50 konsenzus u svim državama zašto to ne bi bilo kod nas? Ja volio da vam neko odgovori zašto bi to bio problem kod nas da se stavi. E, Gospodine Ilkiću, e, baš je eto, e, pukovnik Josić spomenuo e, primjer Švicarske. E, tamo je nedavno bila velika polemika oko jednog referenduma, međutim 50, više od 50% iako tjesno građana odlučilo je kako je odlučilo. Neki su taj referendum nazvali antiuseljeničkim, nedemokratskim, anticivilizacijskim. Međutim, Švicarska koja je u mnogu čemu uzor Republici Hrvatskoj ili bi mi htjeli da nam budu uzor, iako smo mi daleko od Švicarske, i u ovome ne može biti. Zbog čega? ma evo o čemu se radi radi se o tome da je to unutarnje pitanje svake zemlje i da je Evropska unija jasno rekla i svim onima koji su u, u, u europarlamentu prikupljali takozvane potpise za pomoć ovdašnjoj vladi da spriječi referendum dakle gospođa ja mislim Borsan, da je to unutarnje pitanje hrvatske cenzus uh, od uh, 50%, posto dakle plus jedan dakle u nešto strožem obliku već je bio u ustavnom zakonu opravima pravima nacionalnih manjina u Hrvatskoj i nikad ga niko nije proglasio niti diskriminatornim, niti, niti na bilo koji drugi način štetnim. Dakle, on se nalazi i u, i u ustavima drugih zemalja i nikad ga niko nije takvim nasvao. Dakle, nas onda mi se s pravom pitamo kako je moguće da ga sad na taj način tretiraju, dakle, ovaj taj cenzus. S druge pak strane, mislimo da je dužnost sabora da učini ono što smo mi u ime 632 je zatrašilo od njega da raspiše referendum. Ono što se mi, mi smatramo da nije u redu, to je vršiti pritisak na ustavni uh, sud, što oni uh, ovaj, uh, sustavno čine i ono što vlada Republike Hrvatske uh, želi. Proglasiti to političkim pitanjem. Kada neko kaže da je to političko pitanje, onda kaže u stvari mi ćemo se sada staviti iznad ustava i zakona i donijeti jednu odluku koja nema nikakve veze s tim ali ona će biti takva. Evo, to oni upravo čine ulaze u jednu sivu zonu zakonitosti. A što kažete na ovo nepovjerenje premijera Milanovića spram Ustavnog suda Republike Hrvatske? I zapravo s jedne strane to je pitanje, a s druge strane je pitanje gdje danas eto Večernjak donosi vijest kako sabor neće dopustiti referendum o ćirilici, a zapravo svi znamo da je Josip Leko zapravo osoba koja u svemu sluša Zorana Milanovića. Evo, znači izvršna vlast iznad zakona. Tako, tako, je. To je ono što se... neki, neki kažu da je to tiha ustavna kriza jer se stalno događa da neko ulazi u nadležnost Ustavnog suda. I ne samo to. Dakle, predstavnici izvršne vlasti ulaze u sudbenu vlast što nije dobro. Dakle, ovo će, ako se ovako nastavi ovakav odnos ovaj izvršne vlasti prema ostalim nositeljima vlasti, doista dovesti do otvorene ustavne krize. E, što kažete na e, aktivnosti e, takozvan inicijative jednog ovako imena Svi mi za Hrvatsku svih nas? iza koje zapravo stoji gong i koja na neki način radi pritisak na Ustavni sud, a kad bi uzeli u obzir da zapravo gong financira vlada Republike Hrvatske i SDP koji čini najveći dio te vlade, onda dolazimo i do zaključka da zapravo posredstvom te inicijative, a preko gonga koje financira vlada, pritisak na Ustavni sud radi SDP. Da, pa upravo se to može reći da su oni njihova produžena ruka, iako se predstavljaju kao nevladina uh, udruga. Jedina nevladina i najnevladinija udruga u Hrvatskoj, to je Stoč za obranu Hrvatskog Vukovara. Dakle, evo, uh, nas u tom smislu očito, očito ne smatraju nevladinom udrugom. Ono što je kod tih udruga uh, bitno reći, to je da oni ne traže pravorijek Ustavnog suda. Oni traže da Ustavni sud zabrani, spriječi, onemogući Dakle, direktnu, direktnu demokraciju i ono što, bi, što je narod rekao da sad, pošto se naše mišljenje puno razlikuje od onoga što vi činite koji smo vas izabrali, u ime naše upravljate uh, zemljom sad uh, se maknite tražimo od vas uh, ovaj, da nam omogućite da mi sami kažemo što želimo dakle to je taj pritisak na ustavni sud koji nije dozvoljen niti u jednoj demokratskoj zemlji a te udruge se na to pozivaju i šire strašne dezinformacije e, koliko su tolerantni gospodine josiću možda najbolje govori i primjer nedavne konferencije prava manjina održivo društvo u Vukovaru. Pa zar je moguće da u gradu Vukovaru za koji ste se borili čak i sa Puškom u ruci, a sada se borite na demokratski način da vam nisu dali govoriti? Pa očito da, da im nismo ni trebali tamo. Znači to je organizirano, nismo ni pozvani na taj, na tu manifestaciju tamo. Mi smo tu tek saznali preko nekih drugih kanala. Kad smo saznali, naravno da smo upitali kako je moguće da se održava takva jedna tribina, mi govorimo non stop o problemima u gradu Vukovaru već godinu dana, kako je moguće da nas se ne pozove. Nakon vrludanja ovo ono, ipak su nas pozvali da, da dođemo na tu tribinu, međutim nisu dozvolili da, da izlažemo. Vjerojatno smatraju da je tamo bilo puno kvalitetnih izlagača, iako mislim što se tiče problematike Vukovara, da niko nije kompetentni da o tome govori od nas. Interesantna stvar je da je u, isto, u istom trenutku kada se ta tribina dešavala, znači interesantna i, i mogli bi reći donekle bitna stvar koja se taj dan dešavala, čak ni gradonačelnik nije bio nazočan, iako je vjerujem da je bio pozvan. Znači jedan gradonačelnik koji ima problema u svome gradu, strahovitih problema, ne pojavi se na takvom mjestu i ne posluša te, tu problematiku, mislim da je to žalosno. Međutim, kod nas se, se takve stvari dešavaju tako da nas u stvari ništa više ne može izgraditi. E, gospodine Josiću, dajte mi sad recite, dosta se u zadnje vrijeme govori stožer i politika. E, gdje je zapravo vukovarski stožer u odnosu na e, politiku, na političke stranke, kako biste se pozicionirali e, na političkoj sceni Hrvatske? Čujte, mi smo od početka govorili da smo mi a politični. Znači, iako nas svi pokušavaju svrstavati negdje, stalno nas svojataju, prozivaju, zovu nas. Čak i kad nismo prisutni, govori se o nama. Znači, svako nas svi... Tako je. Znači, bila je organizacija sad ovaj savez za Hrvatsku. Najveći pljesak je dobio stožer za obronu Hrvatskog Vukovara. Bilo je rečeno da su članovi stožera nazočni. U je organizirana zora Znači stranka ova nova isto i na, na toj skupštini, znači isto je spomenut stožer i, i, ka, i rečeno je da su pri, predstavnici stožera isto bili tamo, iako mi nismo bili. Što se tiče ostalih. Čekajte svih... nisam razumio, znači oni kažu da oni, bili oni vas pozdrave, tako, ali kažu u medijima tako, da ste bili tako, tamo, a vas tako, nema tako, i plješu. Tako. čak nismo ni pozvani. Znači mi pozivni smo, nismo dobili da se pojavimo tamo. A to Međutim, je vrlo bezobrazna manipulacija. To, to... Jer onda vas tako. se zapravo svrstava u krajnje desno, koliko ja znam, evo Ilkić, laburist, vi niste ni u jednoj u međutim nas svojataju non stop što se tiče stožera stožer je apolitičan stožer ako možemo nazvati mi bi najviše voljeli da nas zovu da smo korektivi nekakve politike jer mi apsolutno ne pripadamo niti jednoj političkoj opciji mi smo, mi smo rekli u više navrata i više puta da usuđujemo neke postupke i prethodne vlasti i one vlasti koje je prije bila itd, itd. mi još jednu nismo pohvalili znači svaka koja je radila pogrešno nešto i napravila štetu mi smo to javno, javno rekli takav sam ja novinar a, samo protiv vlasti al šta mi to, mi to javno govorimo iako kažemo uvijek nas pokušavaju negdje ubaciti svrstati mi nismo ničiji niči, apsolutno ničiji mi ovo što radimo radimo čista srca i ove sve inicijative što smo napravili radili smo sami znači bez nekih drugih faktora u ovome društvu tako da što se tiče politike mi smo apsolutno na margini od toga. Evo što se tiče, ako smijem, to, samog stožera, mi nemamo niti ideologije, niti svoga ideologa. Mi imamo svoje programe, oni su naša ideologija. Dakle, to je definirati vukovarsku zajednicu i predstočiti to hrvatskoj javnosti kroz jednu knjigu koju sada upravo pišemo. Dakle, to je sljedeći program je Vukovar mjesto posljednog pijeteta kojeg ćemo nastaviti, ostvarivati po svim točkama i kroz sabor i tako dalje. ovaj referendum koji želimo provesti. Platforma za bolju i pravedniju Hrvatsku gdje smo definirali puno stvari. Prva od tih to HOP platforme Vukovar mjesto posebnog pijeteta druga je dakle predlog Zakona o politici prema nacionalnim manjinama u Hrvatskoj, on o tom po više i još jedan, to su registrima do ilustracije, to su naše ideologije. E, e, i... to, je, to je sad i naša sljedeća tema za razgovor. E, Ispočetka je bilo devet registara, sveli ste to na sedam e, recite mi e, do danas ste skupili kao što smo objavili u prilogu 43 potpisa saborskih zastupnika E, potpisali su, ponovit ću to, e, svi iz HDZ-a, e, predsjednik HSS-a i parlamentarni zastupnik Hrg, e, e, za, zastupnica Ante Starčevića, Hrvatske stranke prava, ali i jedan SDP-ovac, e, Vedran Babić iz Darovara. Kako, kako, ste ga dobili? Je li imao problema u, u partiji? Pa evo, ja bih ovako se samo osvrnuo. Znači, mi imamo 54 potpisa. Znači, imamo to je sad novo. 54 potpisa. Znači, imamo 43 koji nam je HDZ dao. Imamo 7 HDSSB-a, to je danas došlo. Imamo... E, jesu, če, jesu danas dali, zato su znali da idete u emisiju, pa, pa da, da ih ne bi opalio zašto nisu potpisali do sada. jel to možda... Morate njih pitati, ne vjerujem da je to razlog bio. Mislim smo, da su bili, su bili su neki drugi, ali to ćemo se osvrnuti. Znači, 43 HDZ, 7 HDSSB, HSS Branko Hrg, SDP Vedran Babić, HSP Ante Starčević, Ivan Šimunović i HSV Željko Šemper. Znači, 54 potpisa imamo. Imamo dovoljno potpisa da se to ubaci na saborsku raspravu i da se malo o tome razgovara. To je naš bio i cilj. E, ja se zahvaljujem svima koji su nam potpisali i posebno nam je drago zbog ovih ljudi iz, znači iz SDP-a da li on ima problema ili nema. Kako ste dobili taj potpis? Jednostavno čovjek je prolazio pokraj nas pitanje da li, da li on pristaje na to, da li se slaže s tom našom inicijativom. On je rekao da, da li bi potpisali. On je bez razmišljanja uzeo i potpisao. Ali znate, to je već drugi puta da čujem da je neko iz SDP-a zapravo se usudio biti dobar sa stožerom. Vedran Babić je inače blizak gospodinu Zlatku Komadini koji je na sjednicama predsjedništva SDP-a predlagao drugčiji drugčiji način pristupanja, drugčiji pristup Vukovaru? Nemoguće je da svi u SDP-u isto razmišljaju. Nama je drago, ja vjerujem da ima još puno onih koji razmišljaju slično kao mi, vjerojatno zbog političke stege, zbog, zbog moraju ponašati se onako kako im se naređuje, ali drago nam je da ima takvih ljudi i vjerujemo da ih ima još više. Nadamo se na toj saborskoj raspravi koja će uskoro doći, da... da ćemo čuti i druge sdp koji će govoriti o koristu u koru. Gospodine Ilkiću ili ne znam, ili vi, svejedno, jedno, zašto je odugovlačio HDSSB? Šta su tražili? Pa mislim da se ovdje radi više o usaglašavanju pitanja, dakle o samoj formulaciji gdje smo im mogli nekakve zahtjeve iz dvije točke, iz jednog registra pretočiti u dvije točke, dakle dva registra pretočiti u jedan i u tom Dobro, mrušenju... zašto to recimo nije smetalo HDZ-u ili HSP-u Ante Starčić ili HSS-u, pa a njima je smetalo? Ja moram priznati da su ovi ostali uh, dali bjanko potpis dakle vjerujući nam da ćemo doista tražiti samo ono što smo rekli da ćemo tražiti dok je evo ovdje tražito malo preciznije da to sve bude ovaj, usuglašeno da bi onda došlo do toga e ali sad, sad ja vas moram pitati to nisam ja ja sam se pripremio uh -huh. e, vi tražite da se objavi registar svih pripadnika agresorske vojske u domovinskom ratu državljana republike hrvatske e, kako će sad recimo na primjer hdssb koji je stavio vama potpis e, objasniti da je njihov gradski vijećnik u Osijeku bivši pripadnik vojske Sao Krajine, Zdravko Simić. Pa evo ovako, svi oni koji su potpisali... E, dakle, oni moraju ilustrirati da, svoj domno, gradskog vječnika. Tako je, ali mi moramo znati da ilustracija i znači to. Dakle, da se svi moraju nečega odreći i u svojim redovima. Ne možemo samo lustrirati nekog drugog. I u našim, ovo nije lovna vještice. Ovo je jednostavno došlo je vrijeme da se određeni ljudi maknu iz sustava, neka idu u svoje vikendice, ako postoji, neka idu na pecanje. Ovaj, ako ima kaznene odgovornosti u njihovom radu, to će se raditi dakle, državno odvjetništvo i policija. Mi ovdje ne želimo loviti vještice. Dakle, svaka, svako koje je potpisao, pa i oni koji nisu, moraju znati da će u svojim redovima imati nekoga hoće će biti ilustriran. I na to moraju pristati. Ok. Kako ćete, hoćete li ilustrirati premijera? Jer tražite da se napravi i registar svih onih koji su imali fizičke, zdravstvene i uvjete što se tiče godišta da budu u ratu, a nisu bili u ratu. Očelite, svako ko je se ogriješio treba da odgovara za svoje postupke. Mislim da je to normalna stvar u civiliziranom svijetu. Interesantno je, i to smo vidjeli u ovom uvodnom prilogu, znači Hrvatska osuđuje totalitarne režime, osuđuje i komunistički režim. Potpisala je razne međudržavne ugovore o osudi komunističkih režima. Nije donijet ni jedan zakon koji osuđuje bilo koga za komunističke zločine u Hrvatskoj. Prema tome, dok se to ne desi, to se mora desiti. Sve, sve zemlje u kojoj je komunizam bio su to napravile. Njemačka je u DDR-u odradila isto tako nešto. Prema tome svi su htjeli da imaju čistu situaciju. Jedino u Hrvatskoj još uvijek čini mi se da se veliča i udba, jer govori se, vidjeli smo onih, onih par dana dok je prije nego što je Perković izručen, da je izgleda Udba stvorila Hrvatsku državu. Znači, ja bih volio da... Evo, koliko, je, je stvorila Udba ili vi? Udba nema veze sa time, ali to je, to je njihova, to je jednostavno pro, propaganda. Nažalost, ja bih volio da, da se vladajući, koliko se brinu i bore za manjine i govore svakodnevno po novinama o tim stvarima, o referendumu, o ovome, onome, da malo prebace i na tu stranu, pa da e, se malo sad, o Sada vidimo, sad vidimo da ću riječ i vama, gospodine Ilkić, e, sada vidimo što o ćirilici u Vukovaru? Kaže jedan pripadnik srpske nacionalne manjine. Dragi gledatelji, ekskluzivno u Bujici poglačate razgovor sa 48 godišnjim Predragom Mišićem, čovjekom koji je branio Vukovar, koji je bio hrvatski branitelj, a Srbin je po nacionalnosti. Odgovorno za treće po redu razbijanje ćirilične ploče na zgradi Vukovarske policije preuzeo je 48-godišnji predrag Mišić, vukovarski branitelj, logoraš i srbin po nacionalnosti. Razbio sam je da, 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 da na neki način podignem glas, da, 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 da se čuje i mene i sve one koje drugačije misle. Znači, čirilici još uvijek nije mjesto. I rekao sam da nije mjesto iz razloga što se još nisu našli svi mrtvi, nisu pronađeni, nisu sahranjeni, niko nije odgovarao za to. Žao mi je, ako sam ja nekoga uredio s time, moja namjera nije bila podići tenzije, nego moja namjera bila da se čuje glas svih onih koji misle drugačije od Pupovca, Stanimirovića, i svih ovih u, u, u SDSS-u, nebitno na kraj krajeva koja je stranka, ali da se čuje da ima ljudi koji drugačije misle i koji misle da u Vukovaru nije vrijeme da, da diraš direktno, prekopavaš po grobojima koji su živote dali. Samo je to motiv bio, u par navratu su me zvali, šta vi mislite o tome, zašto mislite tako, zašto ovo, zašto ono, ja iziđem, dam izjavu, međutim niko ne želi to preneti, imam osjećaj da takva izjava nekome ne odgovara. Mišić odgovorno tvrdi da u Vukovaru postoji šutljiva većina Srba koja se i sama protivi postavljanju ovakvih ploča, ali mu nije jasno zašto se boje. Da li su toliko isprepadani od, od, od tih predstavnika, od Pupovca, Stanimirovića, da će im nešto se desiti ako oni ovo ili ono. Kada su 1991. veliko Srbi krenuli pokoriti Vukovar, branitelj Mišić ni sekunde nije dvojio koju stranu treba odabrati. Napali su mene, moju obitelj, moju kuću. Znao sam ko napada i odakle napada i nije bilo velikog izbora nego uzeti branice. Ništa tu da sam ja sad trebao razmišljati, ne znam čemu. Mislim da svako normalan je to u stvari trebao napraviti. Nakon pada grada Heroja, zajedno sa stotinama svojih suboraca Hrvata, završio je u srpskom koncentracijskom logoru u Sremskoj Mitrovici. 18.11. kad je bila predaja, odveli su nas na Očaru i negdje sutra dan, oko jedan sat, su nas pakovali u autobuse i odveli za sremsku Mitrovicu. I tamo je onda počelo dernik, što bi ljudi rekli. Kroz ispitivanja, tipa šta ja radim tu sa Ustašama, da sam osramotio svoj narod, da sam ja neki veliki izdajica, da sam ja, ne znam, ja mislim da sam bio čovjek od 24 godine koji u tom košmaru na kraju krajeva nije još ni razumio šta me je sve snašlo. Tako da, teško je bilo, ali nešto se mora i istrpiti. Kada je krajem sjećan noći čiriličnu ploču, Predrag Mišić je priveden u policiju, no Čevaca se ne boji. Ne bojim se iz razloga zato što znam šta sam napravio, rekao sam šta sam napravio, zbog čega sam napravio, njihov je posao da to odrade, a nadam se da će odraditi profesionalno. Svoje mišljenje Mišić ima i o premijeru Milanoviću i jasno ističe da ga ne podržavaju svi Srbi u Hrvatskoj, a posebno ne oni koji su svoju domovinu branili s puškom u ruci. Protiv Čirilice sam i protiv načina na koji recimo premijer dođe i kaže Čirilica će biti postavljena, dogodio on premijer, znači ne želeći uopće ulaziti u, u, u razgovor o, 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 u srž problema, nego jednostavno osjećam to da si kao, kao da je neko moćnik takav, da si diktatorski jednostavno to osjetim da je to čin moćnika jednog diktatora. Mišiću nije jasno zbog čega se u javnosti kao jedini predstavnici srpske zajednice guraju samo oni koji su digli ruku na Hrvatsku. samo pitate te srpske političare. Čak ne, ne srpske političare, njih stotinu, nego ste pitali, ste Pupovca, Stanimirovića, par njih i to je bio kraj priče. Ko kaže da su oni razgovarali s ljudima? Ko kaže da oni jednostavno nameću svoj stav da bi se digle malo tenzije i da bi oni na osnovu toga i dalje ostali? Pa ima tu jako dobrih i pametnih ljudi koji, koji uh, rade uh, svjesno svoj posao u Vukovaru, imaju firme, žive jednim normalnim životom, zašto njih ne probaju pitati? Ma na kraju krajeva, koga predstavljaju? Ja sam dokaz da mene ne predstavlja, a znam da ima još puno takvih ljudi. Eto, čuli smo gospodina Mišića. Kako to da mainstream mediji, provladini mediji, mediji koji se klanjaju krupnom kapitalu, guraju u prvi plan e, Srbe poput Pupovca, Stanimirovića, Đakule i drugih. A jedan, eto, gospodin Mišić koji je sa 24 godine zajedno s vama branio Hrvatsku Vukovaru, ne može dobiti prostor. Ma evo, e iskreno rečeno nismo se konsultirali, ali vjerujem da će se i to složiti i, i plošu predzadnju, dakle ne ovu ne koju Miši skino, skino je e, civil srpske nacionalnosti. No nećemo govoriti ime jer nismo se s njim usaglasili. E, ovo su ljudi s kojima se svi mi trebamo ponošiti, i Hrvati i Srbi. E, mi znamo kakav je bio Miloševićev režim i što je on radio u Vukovaru e, i, i ne bio je fašistički. Dakle, e, Njemci kada su izgubili rat, oni nikada nisu birali nekoga za svog predstavnika, dakle, koji je bio u službi Hitlera ili te politike. Oni su uvijek birali ljude bliske saveznicima Dakle, i zbog toga su uh, uh, ih svačali da su doista shvatili što se dogodilo. Mi bi volili da su ovakvi ljudi izabrali kao predstavnici Srba. Bar neki od njih. Žalosno je da među njima, mislim, to je stvar sa njihove zajednice, ali da baš nijednoga koji je branio Hrvatsku nema. To pa je da, problem. ali i medij, medijski ih ne puste jer da imaju već, da, veći medijski prostor možda bi pripadnici njihove zajednice birali njih, a ne ove druge koji da, se jedini nude. Da, e, gospodine Josiću. Pa je interesantno da je, bar kažu tako podaci da bi bilo nekih desetnula pripadnika srpske nacionalne manjine u Domovinskom ratu na našoj strani kamo sreće da ti ljudi koji su bili u, u, sa nama u ratu predstavljaju Srpsku nacionalnu manjinu u Hrvatskoj. Ja bih volio da sve stranke predstavljaju ovakvi ljudi koji su znači pripadnici druge nacionalnosti, ali prihvataju i cijene svoju državu u kojoj žive. Ti su nam ljudi dobrodošli, takvi nam trebaju, ja se nadam vjerujemo da će i njima vjerujemo. E, takvi nam treba puno i ja se nadam da će jednom i njima do, se, se dozvoliti, a ne onima sve stranke vode, oni koji su pucali na nas. Pa dajte stavite nekoga da ima i koji je sa nama bio pa ćemo sa njim lako naći i usaglasiti i, i jezik i naći i, i rješenja za sve. Međutim, sa onima koji su pokazali 1991. godine da mrze ovu Hrvatsku, teško je usaglasiti da nas bilo kakve stavove, jer mi znamo da oni Hrvatsku ne vole, nisu je volili nikad, Zašto? neće voliti ni u budućnosti. Ne znam da li na telefonskoj liniji u Buzetu, u našoj lijepoj Istri, imamo e, saborskog zastupnika koji je sada nezavisan, više nije iz IDS-a, bliže je SDP-u, gospodina Damira Kajina. Dobroveče, gospodine Kajin. E, dobroveče. Ja sam imao, ja ću imati svoju politiku, ja ću biti svoj i ne trebam biti blizak nikome, nego samo istini i dobro, u jednoj od sljedećih emisija ugostit ćemo vas na temu ovih uhićenja radi droge u Istri do kojih je došlo nakon, nakon, nakon upravo vaših primjedbi i u Saboru i drugdje. Ali... Daj, daj Bože, daj Bože, samo jednu rečenicu da kažem da ovaj slučaj mora vojiti prije svega obnovi i rasvjetljavanju jedne tragične smrti, jedne pulske djevojke gospođice Martine Duras, ja sam obitelj spajao sve do predsjednika države, sve institucije su bile spremne pomoći, sve institucije su bile spremne e, pomagati i pomagale su, ali ne znam da li je istarska policija učinila sve. Dobro, da istina to sad ne nije tema. I o tome treba razgovarati. Da, da, o tome ćemo razgovarati. Namjerno sam vas to odmah pitao, zato da naši gledatelji mogu to očekivati u našoj e, emisiji e, uskoro. E, recite nam, gospodine Kajn, e, što kažete na ovo da zapravo postoje najmanje četiri razloga kako vladajući tvrde zbog kojih se ne bi trebao održati referendum o ćirilici. Pazite, ja ću govoriti ne ispred vladajuće koalicije jer ja zato nisam ovlašten nego u svoje ime, ali ja doista mislim i to već govorim nekoliko mjeseci da tu inicijativu pod navodnicima građanskih udruga valja odbaciti. Zašto? Jer je taj referendum opasan, on je štetan, on je neustavan. I po mom dubokom, iako o tome trebaju jasno razgovarati ili progovarati ustavni suci, a ne ja ili neko drugi. Ali isto tako mislim, osobno mislim, a o tome će odlučivati i saborski zastupnici, da on nije imanentan demokratskim vrijednostima. Dobro, ali što je sa 623 mi... tisuće, ja 632 tisuće, tisuće, tisuće. tisuće Ne može tisuće. se oduzimati prava manjinama. E, a zašto ćemo to vjerojatno odlučiti da se odbije. Pa zato jer mislimo da je suprotan članku onom trećem ustava Republike Hrvatske gdje se jednu od najviših vrednota prepoznaje i prava ili položaj nacionalnih manjina odnosno nacionalna jednakost. Mi mislimo da ugovori bivše države obvezuju na prava manjina. Možete zamisliti što bi to izazvalo u Istri kada bi netko pod navodnicima dovodio u pitanje status manjina i pod navodnicima osporavao ugovore koje su vezani uz Pariške konvencije, londonske, osimske sporazume. Ja mislim da je sporazum u mirnoj taj, taj referendum protivan sporazumu u mirnoj reintegraciji. Zašto? Jer u ono vrijeme kada smo isto zaključivali, pa nitko nije govorio u Čirilici koje je hrvatsko pismo jednako koliko i je srpsko, nego smo razgovarali o nečem daleko je povratku izbjeglo hrvatsko stanovništvo ili komunalno stanovništva. E, Razgovarali smo o paritetima, u zastupljenosti ne znam u institucijama, aboliciji i tome slično. Budite sad e, na vezi, molim vas ostanite na vezi da razvijemo polemiku, sad eto dajemo riječ gospodinu Vladi Ilkiću koji je pravni stručnjak Vukovarskog stožera, poslušajte što će on reći pa da nastavimo ovaj razgovor. Pa Dobrodošli gospodina Kajina, želimo ovim E pozdravljamo. Euh želimo u stvari mislim da njima puno toga nije jasno. Mi smo objavili u šest točaka istinu u referendumu i da se ne krši nikakva pravila. U Hrvatskoj će i dalje biti moguće i kada bi promijenili taj cenzus na 50%, steći znacijone manjine mogu sticati prava dakle po osnovu ustavnog zakona koji bi cenzus bio sad jedna trećina bio 50%, na osnovu bilateralnih ugovora i na osnovu lokalnih statuta. Dakle, ovim se ne priječi nikakvo pravo da, recimo, talijani u Istri zadrže sva svoja prava jer je međunarodni ugovor nije ugrožen s ovim cenzusom, nikada nije ni bio. Međunarodni ugovori se moraju poštivati što god mi napravili u domaćem zakonodavstvu. Dalje, lokalne zajednice mogu svojim statutima smanjiti taj cenzus kako je to i Odbor ministara Vijeća Europe preporučio u svome monitoringu koji je napravio dakle vezano za ta prava. Dakle, on nije rekao da je ovaj taj cenzus loš, da je protiv. On je rekao da je visok i preporučio da se smanji, ali to nije obvezujuće. Dakle, cenzus jeste visok, ali nije obvezujući jer se još mogu na dva načina sticati ta prava i zadržati ta prava. Dakle, sve što je međunarodni ugovor, ovaj, to će se i dalje poštovati. Ni Srbi u Vukovaru, ni Italijani u Istri nisu stekli ta prava kad ih je bilo 50 plus 1 kako je tad bilo u Ustavnom zakonu. Dakle, to je potpuno uh, dezinformiranje javnosti. Zašto mi želimo uh, ovih 50%? Uh, nama je žao a kad neko ovako uznemirava manjinske zajednice. Mi želimo da se taj zakon ne provodi po sili zakona. Dakle, jer uh, provodbe po sili zakona, što nigdje nije predviđeno, uh, gubi se duh zakona. Dakle, a duh zakona kaže da se to mora provoditi sa svrhom poštivanja, uvažavanja, međusobnog razumijevanja i solidarnosti. Ako izgubimo duh tog zakona nasilnom provedbom toga zakona onda to postaje teror i diktatura to ne vodi onda ničemu dakle to je važno reći da mi ovim samo želimo izbjeći silu zakona što je nikada nije dobro nikad je ovrha u pitanju ovo je neka vrsta ovrhe dakle to želimo izbjeći nikako o, nekoga obespraviti gospodine Kain točno ustav govori o narodnom referendumu ali taj referendum ni na koji način ne može biti protiv ustava mi svi znamo i tu se slažemo da međunarodni ugovori moraju imati snagu iznad zakona ali zašto ne to radi toga, jer ne je ne to ne radi toga jer je to definirano samo našim ustavom nego radi toga jer su to međunarodne kondicije koje prihvaća republika hrvatska kao suverena država i toga ćemo se mi pridržavati s druge strane kada ja gledam o ovom referendumu jednom op za kojega držim da je jedan opasan referendum doduše o njemu nije na isti način moguće razgovarati u osijeku ili u istri ali ja smatram da je taj referendum i politikanski, da je on usmjeren protiv vlasti ne toliko protiv ćirilice protiv milanovića ne toliko protiv srba i konačno, ajde, budimo iskreni, ko stojio, stoji ili je staju iza tog referenduma? Između ostalog HDZ, onaj isti koji je uveo prije toga dvojezični statut u Vukovaru, u suradnji ili u kohabitaciji sa SDS-om, izglasao ustavni zakon u suradnji s Hagom, izručio Markača, Čermaka i jednog povijesnog generala poput Gotovine, Haškom sudu, da bi nakon šest ili sedam godina uzništva ti ljudi bili danas na slobodi. E, gospodine Kain, eto, Ilkić se javlja za riječ, pa, pa ćemo nastaviti. Ostanite e, na lijevu. Evo, gospodine Kain, mi Istru baš uh, ističemo često kao primjer kako to treba raditi. Dakle, ne silom naturati nikome, niti manjina, niti većina i ništa silom naturati, Istra je primjer. Mi i govorimo da se svakom području u Republici Hrvatskog, obzirom kakvo je stanje, treba pristupiti sa što više senzibiliteta i da u tome se treba koristiti diskrecijska ocjena koju imaju lokalne zajednice kroz svoje statute koje mogu provesti. Da se na osnovu toga može, dakle, da bi u tome pomoglo bilateralni sporaz, mijenjati ga, dopunjavati, samo ne ići istim maršinom za sve, jedna cipela 42, pa kom paše, paše, kom ne paše, ne paše. Dakle, želimo prije svega nikoga prikratiti za njegovo pravo, to ni slučajno, ali želimo da se svakom području pristupi sa povijesnih, ekonomskih, pa i žrtvoslovnih aspekata i da se u tome vodi računa. Tu treba samo malo političke mudrosti. 90% ustavnog zakona o pravima manjina u Vukovaru se poštuje. Na svakom šalteru, ako zatražite nešto na, za srpskom jeziku, dobit ćete uslugu. Svaki dan se u Vukovaru čuje srpski jezik. Oni imaju svoje vrtiće, škole, osnovne i srednje. Oni imaju i razna druga kulturno društva, šporske klubove. Teško je kad neko govori o neostvarivanju prava u Vukovaru. Ovdje se radi o jednoj mogu tako reći, nerazumijevanju vlade Republike Hrvatske koja silom želi da po gradu vise neke ploče. Kontekst uh, si, uh, simbola stradanja uh, tog jezika, se protiv kojeg mi nemamo ništa, ono je za nas simbol stradanja, a ne pismo i ne borimo se protiv pisma. Dakle, bi bio takav da vi svoje sjednice u Saboru i rasprave održite na memorialnom groblju u Vukovaru, nije morbidno, na spomen domu Ovčara, ili ako vam je to puno, da idete od vrata do vrata i pitati ljude kako im je. Dakle, tu bi bilo onda dobro da se shvati taj kontekst. Naprosto se maše tim konopsom u kući u kojoj se neko objesio i to nije u redu. Gospodine Kain? Da, treba bi na memorialnom centru u Vukovaru održavati, možda ne, sabora, ali tamo bi trebali zastupnici izraziti pijetet prema onim ljudima koji su obranili ne samo istočne granice hrvatske nego i samu hrvatsku S druge strane slažemo se vjerojatno svi mi da ćirilica je hrvatsko pismo koliko i srpsko ili srpsko koliko i hrvatsko nema četničkog pisma niti slovo a to je u, treba izbaciti iz hrvatske abeceda tolerancija Jasno, možda treba preispitati neke elemente i zakona o aboliciji, kaziti zločin, a pritom jasno držati i uvijek se pokloniti stvarnoj žrtvi. Kada neko govori o Istri, Istrijani su prošli kroz totalitarizme jedno gorko iskustvo, dovoljno je spomenuti egzodus između dva svjetska rata, pa nakon toga 17.000 žrtava fašističkog terora, da bi to nakon drugog svjetskog rata za vrijeme komunizma završilo još jednim egzodusom gdje je 140.000 stanovnika istarskih prostora pod navodnicima protjerano ili zbog ovih ili onih razloga napustilo Istru. I nisu to bili samo taljani, to su bili i hrvatski Hrvati, Slovenci, jednom riječju, to su bili Istrijani. Prema tome, dajmo jednostavno, razgovarajmo, nemamo jedni drugima... Eto, sad, sad razgovaramo... Na dijalog pozivamo čitavo vrijeme. Samo mi recite na jedno pitanje, odgovorite. Da li je vam neko silom naturio dvojezičnost u Istri? E, nije niko. Da pa ćemo jednostavno prihvatili ili bolje rečeno Postoje ljudi u Vukovaru koji još ne mogu napravati taj, još taj demokratski iskorak ka potpunoj dvoje dvoj mogu, mogu, mogu to razumjeti, ali Istra je na to morala biti spremna nakon jednog daleko krvavijeg rata već tamo i nakon još... Svaki rat svako jednako je jednako krva. Mi smo zato tražili na znači, 10 godina. još godina 47. ili bolje rečeno 54. Ja želim no. samo jednu stvar reći da Erdutski sporazum kada se je zaključivo ili potpisivo, pa nitko tada gospodo nije razgovarao o Čirilici, tada smo razgovarali o tome kako izvršiti povratak protjeranog hrvatskog stanovništvo u vukovar kako obnoviti vukovar kako jednostavno kazniti ratni zločin ili obrnuto one koji su sudjelovali nije bitno sada i sa druge strane abolirati ako nisu počinili zločin da bi se taj mir mogao nekako naust, nastaviti okay. kako bi se mogli neki pariteti u zastupljenosti upravo Upravi ili za upravi, ovaj, dogoditi i tome slično. Gospodine Kajn, hvala vam lijepa na javljanju. Hvala vam na e, I čujemo se i vidimo. E, eto, možda da gospodin Josić sad komentira. Samo kratko, uz dužno poštovanje svim istrijanama koji su napravili taj demokratski iskorak i sve napravili, tvrdim da ne postoji tolerantnija zajednica od Vukovarske. Ne postoji. Nakon toliko zla koje se napravilo i zlako koje još traje, neriješenih pitanja i istine i pravde koja se nije dogodila, mi još uvijek živimo tamo skupa. I vratili smo se, mi smo pokazali jedno, veliko lice. Pokazali smo ga uh, kad, kad smo molili, kad su žene molile uh, da ne bude rata. Pa kad smo imali tu Davidovsku obranu, Davidovska obrana uh, Vukovara. Pa kad smo kao prognani sve to trpili. Pa na kraju kad smo se vratili, da zajedno živimo sa uh, okupatorima. Mene meni sad žao, ne znam jel' li još na liniji, uh, otišao je, ali možda bi jednu nezgodnu paralelu povukao, ali ono povući ću je. U Italiji su partizani kad su oslobodili Istru pobili E, fašističke zločince A vi sa zločincima morate živjeti. Ja ne kažem da ih treba pobiti, ali nije im niti suđeno, nisu ni osuđeni. sad zato i kažem da smo najtolerantnija sredina koja može postojati. To, to je osnovna razlika između Istre i Vukovara. Zato što je interesantno je da, da govore da smo mi ne, netolerantni. U Vukovaru žive silovatelji i, lju, i žene koje su silovane. U Vukovaru žive ljudi koji znaju da je taj i taj došao i odveo njihove najmilije i nikad se nisu vratili. Da li možete razumjeti kakva je to sredina? Da li itko svata kakva je to sredina? I kažu da smo mi netolerantni. U Vukovaru se u zadnji od, Znači, od, od mirne reintegracije nije desio ni jedan zločin. Niko nikog nije propucao, niko nikom nije ništa napravio. A žive, znači, oni koji su dojuče pucali jedni na druge. I onda kažu, mi smo netolerantni. Pa to je smiješno. Znači, samo zbog toga što smo mi rekli da je ta, samo te ploče da nam smetaju, ovo drugo smo im dozvolili sve i niko ne, ne, ne pita ni ne proziva, niti, niti raspravljamo o tome. I zna, ispada da smo mi netolerantni, iako trpimo sve te, i on je sad malo prije napomenuo, znači, za vrijeme potpisivanja ruskog sporazuma trebalo je razgovarati o procesu uranju ratnih zločina, o silovateljima, o ovome, onome. Međutim, nije se o ničemu raspravljeno. Niti jedan silovatelj, niti jedan maltene nije osuđen za, za, za zločine na očarije, pobijeno ti dvjesto ljudi na, na, na veleprometu sedamsto nitko za njih nikad nije odgovarao Vukovar je cijeli jedna ovčara, znači ne postoji ni ulice ni kuće u kojoj neko nije poginuo. I onda ljudi kažu mi smo netolerantni, mi trpimo i previše, dozvolili smo političarima da rade to što su radili, dali smo im vlast nakon domovinskog rata, mislili smo da će oni to upravljati i raditi kako treba, oni su dokazali u ovih 20 godina dokle su Hrvatsku doveli, znači do ruba propasti sa svojim razmišljanjem i sa svojom politikom. Ma ja bi se molio samo minut da se vratim na gospodina Kajina. Oni oni sustavno govore o pismu, a mi govorimo o simbolu stradanja i to je ono što, da li oni ne, ja ne znam što tu njima nije jasno, jer meni nije jasno kako da im objasnimo što je to simbol stradanja. Dakle, oni sustavno opet govore o pismu. Dalje, mi kažemo da se međunarodni ugovori će se poštovati, oni kažu da mi promjenom cenzusa zamislite stavljamo van snage međunarodne ugovore pa to svijet nije vidio Vi samo informiraju javnost naravno, naravno. mi kažemo da se može bilateralnim ugovorima da će ostati novim i poboljšanim sadašnjim se može regulirati pitanje manjinskih prava na svakom posebnom terenu zajednice kako to ima kažemo da se to može e, napraviti s, e, lokalnim statutima oni i dalje tvrde kako su, mi malte ne sva prava nacionalnim manjinama ovaj, uskraćujemo, što je notorna neistina. Ma nema ni govora o tome. Ovo su dezinformacije koje usnemiravaju naše sugrađane manjinskih zajednica do toga neće doći. U Hrvatskoj će se i dalje poštovati ustav, zakoni i međunarodni ugovori. I prestanite dezinformirati javnost. Znači što to je? to je komunistička propaganda, nažalost, to je trebalo biti u nekom prošlom vremenu, ta propaganda, ali ona se očito nastavlja i dalje, i dalje i stalno se tako... I moram sad uzeti riječ. Dakle, zašto tražimo lustraciju? Da se riješimo e, sustav taj paradržavni sustav da zemlju oslobodimo te mreže jer država ne može živjeti. Dakle, tri rezolucije smo prihvatili u ulaskom u Evropsku uniju. Jednu deklaraciju i jedan zahtjev dakle, koji je potpisalo, koji je tražilo šest semalja, dakle, da se osude komunistički sustavi. Tražimo da se u Hrvatskom saboru održi svečana sjednica na kojoj će se udba proglašiti zločinačkom organizacijom i održati minuta šutnje za sve njene žrtve u zemlji i izvan zemlje. Simbolično deklaracijom. Napravite to, obavezni ste to. Idemo na reklame. I... Na srcu sve zna, Slavonsko pivo Slavonsko pivo napravljeno od Slavonije. Sanjate o 10.000 kuna džeparca? Sudjelujte u velikoj nagrednoj igri Trgovačkog centra Porta Nova i ostvarite svoj san. Osvojite 10.000 kuna džeparca za šoping u Porta Novi na potrošačkoj kartici Hipo Alpe Adria Banke. Više informacija potražite na www.portanova.hr. Gospodine Josiću, ovo nije emisija o kojoj bi se trebali šaliti, ali ovdje imam jedan dokument koji sam protumačio kao vic. E, ja ću moliti gledatelje da ga zumiraju. E, riječ je o e, dokumentu koji je potpisao predsjednik vijeća za građanski nadzor sigurnosno obavještajnih agencija Hrvatskog sabora, e, gospodin doktor e, Krunoslav Antoliš i u kojem je ustvrđeno e, ni manje ni više nego da se vas ne prisluškuje. E, ha, ha, ha. Re, recite mi gospodine Josiću kako, kako je moguće da, da eto vam šalju ovakav dokument i je li ovo zapravo dokaz da i ova vlast njegove odnose sa paraobavještajnim podzemljem. Jer ako vas ne prišluškuju legalno onda to rade ilegalno. Naravno. Pa to je došlo nakon onoga inicijative ili, ili inzistiranje predsjednika Josipovića da se rad sigurnosnih službi koje nisu odradile svoj posao po njemu u Vukovaru, da se provjeri, da se vidi što kako. Mi smo poslali dopis na Sabor da vidimo da li oni nas prisluškuju i jer znamo mi imamo informaciju, to smo imali informaciju od prvog dana. Međutim, eto, dobili smo odgovor da to nije, mislim da je to šala, ali dobro, oni se bave tim stvarima, isto kao što je ovo dezinformacija, tako i, i stalno. Vidjeli ste, ko, gospodina Kajina, koliko puta je napomenuo referendum o Čirilici. Ako se pročita naša inicijativa i svi oni potpisi, tamo nigdje ne stoji Čirilica. Nigdje nije spomenuto pismo. Znači, mi tražimo jednostavno da se usaglasi to, taj konsenzus, maltene sa svim evropskim državama. Sve, 19 evropskih država ima postotak 50. Zašto se to izbjegava? Zašto se to ne može govoriti? Pa ajmo ljudi, 19 država Europske unije ima to, pa valjda je onda to dobro, ajmo Mo, i mi tako. Mogu oni bi ne, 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 mi moramo nešto drugo i oni uporno govore kako je to referendum o Čirilici, a to uopće nije referendum o Čirilici. Ja se nadam da će oni jednom to naučiti i jednom prestati te dezinformacije ljudima slati. Recite mi, što je sa Darkom Pajčićem? Pa čujte, Darko je još uvijek u bolnici, sad je u zadnjem imao nezgodu, pao je iz kreveta, polomio je kuk, što su sve posljedice onoga što je pretrpio onaj dan. Znači, policija je prekomjerno svoje ovlasti prestupila, svoje prekomjerne ovlasti, znači došlo je do, do nečega što policajac nikako nije smio napraviti. Međutim, niti ga je tko suspendirao, kao što je se desilo sa Giljom, niti je... Niti se uopće razgovara o tog da treba dobiti otkaz, čak je imao policijsku pratnju i pazili su na njega jednom skoro mjesec, mjesec i pol dana, tako da to su, to su strašne stvari. Mi ćemo po tome pitanju ćemo poslati dopis, dopis uh, uh, Uredu za nacionalnu sigurnost Hrvatskog sabora da oni provjere pošto policija očito da ništa ne radi po tom pitanju, da oni provjere što je se u Vukovaru desilo, da oni traže službeno izvješće i od policije i snimke koje postoje, što je se desilo taj dan, pa se nadamo da će policija morati, iako će vjerojatno gospodin Ostojić reći da je ta traka u kvaru ili je izgubljena negdje usput, Može... morat će to dostaviti tamo, pa nek oni onda se očituju i kažu što je se tamo desilo, pa će se nadamo da će taj i odgovarati za to što je napravio. Možda, možda gospodin Ostojić kaže da je alkohol učinio svoje pa se neki policajac napio pa izgubio traku. Pa čujte, ja još nisam nigdje pročitao nijedan zakon da spominje ako je neko pijan da ga se može prebiti. Mi znamo da puno ljudi konzumira alkohol, ali niko, niko si ne uzima za pravo jedno samo da i tuče zbog toga što su pili. Prema tome, uopće nije pitanje, niti je, niti je bitno da li je čovjek u tome trenutku popio ili ne. Ako je on i popio, ne možeš ga tući. Zna se kako se postupa ako neko otuđi ili uništi državnu imovinu. Privedite ga, ispitajte ga, utvrdite činjenice, puste čovjeka van. Nitko nema razloga zbog toga da ga tuče. Međutim, to se u Uharu dešava, nitko ne odgovara, ali se to nigdje ni spominje, što je najžalosnije. Znači, mediji opet imaju svoje informacije koje šalju, pa, pa, zamislite, a prave informacije se ne daju javnosti. Kako komentirate, gospodine Ilki, činjenicu da je na dan tog incidenta e, čak na teletekstu e, imenovat ću ih, e, iako će reći da to nije kolegijalno, ali ja ne moram biti kolegijalan, na teletekstu RTL Televizije čak pisalo da je napadač, dakle Pajčić, napao i teško ozlijedio policajca. Kako je to suluda laž? Pa evo ovako, upravo iz tih razloga je potrebno tom Saborskom odboru za nacionalnu sigurnost poslati jedan dopis u kojem ćemo ukazati na nepravilnosti i da se one provjere. Darko Pajčić moramo odgovoriti gospodinu ministru Ostojiću, je malodobni branitelj Vukovara koji je prošao srpske koncentracijske logore. On je hrvatski i vukovarski mučenik. Doista je tamo prošao grosne stvari. Bio je i malodoban. Dakle, ako je popio neku rakiju, budite sigurni gospodine Ostojiću da to nije zato što je ispio šampanjac u Zagrebu. Dakle, i ne bi se ni čudio da takve osobe kad vide onu ploču, odu i popiju nešto i doću i naprave. Ali, to nije razlog da se njemu dogodi ovo što se dogodilo. Nikome. Građani u Vukovar su usnemireni, Djeca nam izlaze vani. To su mladi ljudi, buntovni ljudi. Popiće negdje jedno piju, će popriko ploču. Šta moramo čekati? Da li će nekoga obogaljiti sa čitav život? Mi Ali, to u Vukovaru nismo se služili. Znate šta mi je zanimljivo? Bila je ona napeta situacija i uoči oči 18.11. I 18.11. Imali ste mnoge skupove na kojima su bili deseci i stotine tisuća ljudi ukupno. I sad kad gledam ovaj scenarij u Tuzli, u Ukrajini, zapravo Hrvatska treba biti primjer i Vukovarski stožer treba biti primjer. Jer na svim tim masovnim skupovima gdje su emocije bile vrlo velike, nije bilo ni jednog jedinog incidenta a drugdje se događa kaos kako je uspjelo vukovarcima održati red na tim skupovima a vidimo u susjednim zemljama da, da vlada nered pa prije svega stožer je jedan moralni autoritet Dakle, mi imamo ljude evo Tomo Josić koji je na čelu tog stoša, dakle oni najbliži onoj moralnoj i etičkoj dimenziji branitelja vukovara devedeset i hrvatske dakle gdje oni nisu išli ni zbog kakvih mirovina ili nekih privilegija oni su išli iz ideala i dušom i srcem dakle bili su vrlo moralni vrlo požrtvovani vrlo nesebični to je ono što strašno pošteni dakle to je ono što danas strašno fali vukovar fali hrvatskoj zajednici te osobi ne želimo vratiti u hrvatsko društvo. Dakle, zašto je to taka disciplina? Dakle, u nama su to prepoznali i ljudi su se ponašali onako kako smo od njih tražili. I ja im se i ovaj put zahvaljujem, a to je primjer ne samo u Hrvatskoj, nego i u svijetu, što znači jedna građanska inicijativa koja ima glavu i rep i koja poštiva zakon, jer da se mi podsjetimo između dva izbora, osim ako ne je ovdje diktatura, mi se imamo pravo služiti peticijama, referendumima, mirnim prosvjedima, dakle, građanskim buntom i neposluhom. To su sve legalna sredstva. Ali, ali gospodin koja se Mišić je u onom prilogu rekao da premijer ima tih nekih diktatorskih osobina. Što vi kažete, gospodine Josić? Pa čujte samim time što naređuje i Saboru i Ustavnom sudu što da radi. To je diktatura. Znači, mi govorimo da, da u Hrvatskoj postoji trodi oba vlasti, a očito da ima samo jedna vlast. Znači, a svi drugi moraju raditi kako ta jedna vlast govori. To je diktatura. U normalnim državama to se zove diktatura. A recite mi, e, bilo je onih poziva prije, to ste već otkri, otkrili u Bujici, na, na te tajne razgovore sa gospodom Milanovićem sad nekako stožer i drugi mediji više toliko ne spominju milanoviću više kao da nije stalo da izgladi situaciju sa vama ne samo sa vama nego sa svim građanima vukovara hoće li se opet sjetiti vukovara 18. 11. a u međuvremenu eto šutnja mene zanima samo tko je to tvrdio da premijer želi da izgladi probleme sa vukovarom on to nije ni želio čak ni na onim razgovorima ni u vukovaru ni u zagrebu ja nisam primijetio apsolutno ni malo želje. Apsolutno ni malo želje. Emotivno je disfunkcionalan. Kad znači kad je nema, nema. Emo, što se tiče Vukovara, nema emocija nikakvih. Prema tome, to je loša tvrdnja da je on uopće želio pomoći Vukovaru. On je jednostavno iz Kutoazije sa nama porazgovarao, čuo i opet radi po svome. Tako da ja mislim da je on samo pokazao svoje pravo lice. I to je njegovo pravo lice. Ono što je došao u Vukovar da popriča sa nama, to je, ne znam, nije vjerojatno bio prinuđen pro forme. Inače, on svoje pravo lice je pokazao, njega Vukovar ne zanima. Naravno da će ga opet zanimat 18. kad bude došao i onda će glumiti neko ludilo i kako je tužan i kako je to njega sve boli i kako on se osjeća s žrtvama i sve to razumije, iako je to... Totalna neistina. Mi smo pozvali odmah nakon 18.11. na prvoj tiskovnoj premijera Milanovića da ponovo sjednemo za sto i da razgovaramo. Dakle, da se ne dogodi da se ovaj zakon provede kroz prosili zakona. Mi smo još obradili neke stvari. Ja ovdje imam naputak za dosljednu primjenu zakona o uporabu jezika i pisma nacionalnih manjina u Republici Hrvatskoj. Dakle, evo ovdje to je 2012. gdje se govori o nadležnosti. Ovdje se nigdje ne spominje kao provoditelj ovoga država, a on to čini. Ja neću toliko ulaziti u mjestnu i stvarnu nadležnost, ali ovdje se kaže način uređivanja prava na naravno-službenu uporabu, uporabu jezika i pisma nacionalnim manjinama će se dogoditi statutima jedinica samouprave. A vlada Republike Hrvatske nije jedinica samouprave. Zašto on uopće provodi ovo na objektima ovaj e, državne uprave i pravosuđa nikome nije jasno. To je trebalo biti riješeno statutom grada Vukovara i županije Vukovarsko-Srijemske i oni su to trebali provoditi. Bar po ovom naputku. I piše. na kraju, eto, gospodine Josiću, da ne zaboravimo i Igora Gilju, e, što je s njime? To Igor, ja mislim da još nije službeno dobio rješenje iako je u novinama bilo negdje objavljeno da će, biti, da će dobiti otkaz. Znači naša zadnja informacija koju ja imam je razgovarao sam i sa odvjetnikom, znači nije nisu još dobili, odvjetnički ured još nije dobio nikakav službenu otkaz za njega, tako da on je sad u nekoj, kako se zove, na nekom čekanju da dobije službenu otkaz u Kako vam, na kraju mi komentirajte, gospodine Iljkić, počeli smo se osjećajem, završit ćemo s vama, taj paradoks, ukratko, e, policajac e, koji je napao Darka Pajčića, koji mu je smrskao glavu, ima zaštitu, tako. dobio je bolje radno mjesto u Vinkovcima, E, možda i povišicu. Nije ni jedan dan bio pod suspenzijom, a sin je dakle, čovjeka koji je ratovao protiv Hrvatske. S druge strane, sin čovjeka koji je položio život na oltar domovine, koji je skinuo ploću, ostaje bez posla. Ma bilo dano je da je došlo do da li snalaženja kao bivši kriminalist i sadašnji, jel, ali u mirovini. Ne volim komentirati takve stvari. Bio sam i metodolog za zakonest postupanja policije. Bilo dano je da je došlo do prekoračenja ovlasti. Vjerojatno iz neću ulaziti iz kojih razloga. Onog trenutka kada je ta ploča bila uništena, policajac niti je imao što nadzirati, niti što čuvati. Svaka njegova daljnja intervencija je trebala ići u tom pravcu da se privođenje i, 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 priopćavanje prava koje ima dakle onaj prema kom se on usmjerava ovaj, bude sa što manje štete. Dakle, ako sam nije to mogu bez štete obaviti, onda je to treba zvati pomoć i jednostavno ovaj, se ne bi dogodilo ovo što se dogodilo. Svaka intervencija ulazi u sferu kažnjavanja, a policaj za to nije izvršen. Jedna rečenica za kraj, gospodine Josiću. Iako imamo zakon, zakon o braniteljima, izgleda da su branitelji imaju i manje prava nego oni koji su napadali, znači i branitelji koji su položili život i njihova djeca imaju manje prava od onih koji su na državu napadali, pa izgleda da to je Ako imaš konstelacija ovo političke, političke ove situacije u društvu, znači bolje je biti napadač i onaj koji je napadao i uništavao državu nego branio očito da izgleda u vladajućoj strukturi branitelje ne vole apsolutno ni malo međutim koga vole ne vole nikoga ma šta vladajući govorili u hrvatskoj neće doći do smanjivanja prava nacionalnih manjina poštovat će se ustav zakon i međunarodni ugovori svaki međunarodni ugovor će se, koji je potpisan poštovati evo nemojte hvala, što vam, hvala vam lijepa gospodo ja bih mogao još razgovarati probio sam tri minute termin moram voditi računa o drugim televizijama koje prenose e, bujicu e, gospodo hvala vam lijepa vidimo se drugi tijan.